Jugoslavije. Evo, u ovoj prigodi kad nastavljamo s programom obilježavanja 100 godina od rođenja Vesne Parun. Moj drugi program, samo vas podsjećam da smo za 8. ožujka ili 8. mart organizirali pjesničku večer posvećenu Vesni, pod naslovom Vesna i ja. A da sada krećem ovaj program izložba. Mi smo inače u tom, mogu reći, bogatom i raznovrsnom programu između ostalog predvidjeli i otvorenje triju izložba. Danas je prva, a u travnju, 8. travnja, 2 dana uoči Vesnina rođendana, bit će otvorene izložbe osobnih predmeta Vesne Parun iz fondusa Kulturno-obljetničkog društva Kolejna Zlatar i izložba dječjih likovnih i literarnih radova s natječaja Mačke koje, evo, se već 6. godinu zaredom održava baš spomen na Vesnu, Mačke su. A ja bi onda odmah na početku spomenula kako je i ovdje prisutan jedan njezin osobni predmet i on je zapravo bio ishodište projekta kojeg je započeo Muzej Prigorja uz veliku pomoć profesorice Žarke Vujić, koji je zapravo mali projektić posvećen dvama manje poznatim temama iz Vesnine biografije, a nekako se razvija. On je realiziran uz 10. obljetnicu njezine smrti, ali svakako smo htjeli nastaviti ga i proširivati. I evo, izložba gostuje sada po drugi puta, prvi puta je bila u Bjelovaru, a danas, evo, imamo to veselje da ju otvaramo u Šibeniku. Su značajno obilježili njezin život. Ovo stoljeće, da dođemo do kraja, do 21. stoljeća zapravo, neko me je sada od medija pitao koje je sad moje mišljenje o Vesni Parun. Iako se ne bavim toliko dugo njenim slikarskim opusom, taj puzzle ćemo, ja ću ga slagati do kraja života. Njeni su radovi raspršeni diljem zemlje. Manje se znalo da je zapravo svaki put kad bio i taj stih nedostajao i kad bi nekako gubila kreativnost u pisanju tekstova, onda bi se vratila, odnosno uzimala je kist u ruke i onda su nastajala njena likovna djela. Moramo reći i u autobiografiji i svuda, jer uvijek kada dolazimo u novi prostor tražimo te neke poveznice. Tako da knjižnica Juraj Šižgorić ima čak 2 njena likovna rada. 2 likovna rada je bila stavila u donaciju kad je nakon bombardiranja Šibenske katedrale, kad je bila aukcija slika u Zagrebu, dakle autoportret s početka 70-ih godina. Nekako sad nakon tolikog istraživanja i po Hrvatskom državnom arhivu i naravno čitajući pogotovo njenu prozu, dolazimo do tih poticaja. Morala ići na drugi oporavak na Hvar i tada je intenzivnije krenulo i njeno likovno djelovanje, iako kaže da je i kao djevojčica zapravo voljela te boje, to je ona klasična priča djevojčice koja također voli slikati, voli crtati, ali vjerojatno niti nema velike prilike.